U nedjelju 31. svibnja u Hrvatskoj se održavaju izbori za vijeća i predstavnike nacionalnih manjina. U Primorsko-goranskoj županiji birat će se 8 vijeća i 5 predstavnika nacionalnih manjina. Najneizvjesniji izbori su za vijeće romske nacionalne manjine, za koje se kandidiralo 5 listi, pa će tako Romi birati između čak 82 kandidata. Po 3 liste kandidirali su pripadnici bošnjačke i srpske nacionalne manjine, a 2 Talijani. Što se pak izbora za predstavnika tiče, neizvjesni je jedino za Mađare koji imaju 2 kandidata. U županiji će biračka mjesta biti otvorena u svakom gradu i općini, te čak 11 biračkih mjesta u gradu Rijeci. Primorsko-goranska županija poziva pripadnike nacionalnih manjina da izađu na izbore. To su zapravo lokalni parlamenti, da tako kažem, na nivou nacionalnih manjina i njihova uloga, a to smo u statutu županije, u statutima svih općina i gradova, je da oni su zapravo ovlašteni predlagatelji kad se radi o pitanjima koja se tiču nacionalnih manjina. Oni se mogu prijaviti pred predstavničkim tijelom kao tijelo koje predlaže donošenje određenih odluka i mjera. Osim za županijska vijeća nacionalnih manjina, izbori za pripadnike nacionalnih manjina održat će se i za 14 općina i gradova. Popis lista i biračkih mjesta nalazi se na stranici Državnog izbornog povjerenstva. Birališta će u nedjelju biti otvorena od 7 do 19 sati.